Entuzijasti, inicijatori, pojedinci, udruge, institucije, pokretačke priče na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji i drage goste, imamo u našem studiju, u našoj današnjoj emisiji, evo ja ću ovako po redu reći, s nama je predstavnik grada Kutjeva, gospodin Josip Pavković. Veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti i ravnatelja osnovne škole Zdenka Turkovića iz Kutjeva, to je gospodin Milorad Bandalo, a našeg trećeg gosta ste već dobrano upoznali putem naših mnogobrojnih emisija, to je naš Goran Matijević iz Policijske uprave Požeško-slavonske. Pa evo na početku dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, još bolje vas našli. Dobar dan svima. Dobar dan i pozdrav vama i svim vašim slušateljima. A danas smo se okupili kako bismo našim slušateljima predstavili jedan edukativno-preventivni program koji će se održati u osnovnoj školi upravo u Kutjevu. Pa evo na početku će nam ravnatelj pojasniti o čemu se konkretno radi. Pa evo prije svega još jedan pozdrav svim vašim slušateljima i zahvala vama što ste nam omogućili da u vašoj emisiji najavimo ovaj važan događaj u našoj školi i da predstavimo preventivno-edukativni rad u našoj školi. Naime, 1. travnja s početkom u 10 sati u sportskoj dvorani naše škole zajedno sa našim partnerima, gradom Kutjevom i Policijskom upravom Požeško-slavonskom provešćemo preventivni program MUP-a Budi navijač, ne razbijač, u kojem će uz školsko osoblje našu djecu sudjelovati predstavnici policije, grada, roditelji i naravno vi mediji. Mi kao mediji obožavamo ovako pokrivati ove preventivne projekte na našem području. Evo nedavno smo bili s Goranom u Pakracu, otkud nosimo pozitivne dojmove. Pa evo Gorane, molim te da nam kažeš tko je pokretač ove konkretno ideje i koji je cilj ovog projekta. Danijela, ideja je, kako i sama kažeš, iznikla iz prethodnih aktivnosti. Naime, tijekom zajedničkih preventivnih aktivnosti Policijske uprave i škole u Kutjevu na planu zaštite djece na internetu koje smo zimus proveli, a o kojima ste i vi izvješćivali, predstavili smo ravnatelju i njegovim suradnicima sve naše preventivne programe i aktivnosti. A gospodin ravnatelj Bandalo, inače vrstan nogometaš kao i mnogi na tom području, uključujući i djecu te škole, predložio da se program projekta Budi navijač, ne razbijač, prilagođen potrebama i mogućnostima njihove škole i djece, organizira u školu u Kutjevu i to partnerski od strane škole, grada Kutjeva i policije. Naravno, nije nam preostalo ništa nego, da tako kažem, stupiti u akciju. A preventivni projekt Budi navijač, a ne razbijač, jedan je od brojnih preventivnih projekata planiran sa razine ravnateljstva policije, koji je započet tamo već davne 2019. godine, a ima za cilj kroz ovakve aktivnosti stvaranje društvene klime temeljene na toleranciji, prihvaćanju različitosti, kulturi dijaloga, poštivanju drugih, kao i fair play natjecanje na športskim natjecanjima. Evo moram pitati ravnatelja, kakva je klima kad su u pitanju djeca i tolerancija konkretno u vašoj školi? Klima je uglavnom dobra, ali naravno među 360 učenika koliko ih imamo da bude i manjih nesuglasica, sukoba, a i nakon ovih korona kriza vidljiv je porast emocionalnih i ponašajnih poremećaja kod djece, a evo i cilj je onda ovog projekta pomoći djeci da što bezbolnije iziđu iz tih kriza u koje upadaju. Što se tiče, evo kažem, broja učenika, imamo 360 učenika, 9 područnih škola, nakon 4. razreda svi dolaze u Kutjevo, imamo 70-ak zaposlenih. Nadamo se će biti što više dječice u sljedećim godinama. Nažalost i u našoj školi je vidljivo zamjetno smanjenje broja učenika. Svake godine je 20 do 25 učenika u našoj školi manje. Vidljiv je taj trend pada, dokle će to ići vidjet ćemo. Na to nažalost ne možemo utjecati dok nekako se ta klima gospodarska ne popravi. Evo rekli smo na početku emisije, s nama je u studiju predstavnik grada Kutjeva, dakle gospodin Josip Pavković. Grad je partner u ovom projektu preventivnog karaktera. Sa stajališta lokalne uprave možete li nam ocijeniti stanje na planu tolerancije općenito, ali i vršnjačkog nasilja u zajednici, odnosno na području grada Kutjeva? Evo, dobar dan svima još jednom i priključujući se ravnatelju u pohvali vama što ste nam dali priliku da predstavimo ovu važnu edukativno preventivnu akciju. Evo, kao što je ravnatelj napomenuo u svom izlaganju, prisutni su određeni problemi, ali to je u odnosu na broj đaka i učenika, ja bih rekao da je to brojka zanemariva, to su jedni ekstremi na kojima se radi, koji su zapravo u sustavu već i prepoznati. Tako da bi općenito ocijenio situaciju zadovoljavajućom, naravno uvijek može bolje i na tome ćemo dalje zajedno raditi. Dakle, ocjena je da je stanje dobro. Ja pretpostavljam da i vi kao grad ulažete značajne napore i financijska sredstva koja
tome doprinose. Koliko klubova djeluje na vašem području, koji su to sportovi koje nudite zapravo djeci i okvirno, ako možemo znati, kolika se zapravo financijska sredstva za takve projekte izdvajaju? Pa evo, ja mogu sa zadovoljstvom reći da se broj sportskih kolektiva u gradu počeo napokon i povećavati. Kod nas je naravno najzastupljeniji nogomet. Imamo tu 3 nogometna kluba koji se natječu svaki u svome rangu. U nogometnom klubu Kutjevo i u nogometnom klubu Graševina Vetovo imamo i podmlatke, znači radi se aktivno sa djecom. To su treninzi svakodnevni, bude prisutno mnoštvo, po nekoliko desetaka dječaka. Zatim ja bih rekao evo i povratak rukometa napokon u Kutjevo, aktivirao se ponovno rukometni klub. Tu smo kao grad dali veliku potporu nastojanjima bivših igračica i igrača da se reaktivira rukomet. I svakako neću izostaviti naše džudaše iz judo kluba Džigoro koji nas gotovo svaki vikend razvesele donijevši brojna odličja sa natjecanja koja pohađaju. I rekao bih da je u najavi i osnivanje još jednog malo nogometnog kluba na području grada, tako da evo svakako da se sport razvija, a tu i mi kao grad pomažemo značajnim sredstvima koja se na godišnjoj razini kreću između 500 i 800 tisuća kuna za sportske programe, ovisno naravno o godini i o situaciji sa gradskim proračunom, ali ja moram reći da svaka udruga sportska sa razine grada koja prijavi nekakav projekt ili program bude i potpomognuta sa određenim financijskim sredstvima. Što se tiče projekata, ovo je preventivni projekt i nije jedini u kojem kao grad sudjelujete s policijom ili pak nekakvim drugim udrugama. Pa da, evo, ja bih rekao da smo i u suradnji uspostavili na drugim planovima. Lani smo imali priliku u Kutjevu ugostiti međuresorsku skupinu gdje je bila višednevna tribina o pravima žrtava kaznenih djela, a svakako bih spomenuo od značajnijih projekata i na ono na što smo kao grad ponosni, to su naše aktivnosti vezane uz naše gradske manifestacije, to su naše Martinje i Vincelovo gdje provodimo akciju ako ideš u Kutjevo i piješ ne vozi. Cilj te akcije je prevencija nesreća uzrokovanih alkoholom i naravno da se poboljša i da se radi na planu sigurnosti prometa. Evo, to bih spomenuo suradnju s policijom. A to je zapravo dokaz da prevencija nije samo zadaća policije, već svih subjekata u zajednici, od škole, grada, udruga i da i grad Kutjevo naravno doprinosi sigurnosti u zajednici. Da se mi vratimo na glavnu temu našeg razgovora, evo ravnatelj će nam pojasniti dakle što nas to sve očekuje 1. travnja u Kutjevu. Pa da, evo mi kao domaćini naše škola, naši učenici te partneri grad i policija pozivamo sve zainteresirani da nam se pridruže u jednom veselom i natjecateljskom tonu, te da pokažemo svima kako se u Kutjevu može fair play natjecati, fair play navijati, fair play odnositi prema sportskim suparnicima na sportskim terenima. A osim tih sportskih natjecanja, kasnije ću reći u čemu ćemo se to natjecati, također će biti i glazbenih točaka našeg školskog zbora, bit će poticajnih misli, riječi o fair play navijanju, o nenasilju na sportskim terenima. Da se vratimo na sport, nekako centralni događaj je nogometni turnir, natjecat će se 4 ekipe, međutim natjecanje će biti onako malo neuobičajeno, bit će tu nekakva drugačija pravila koja će vrijediti, pa evo o čemu se tu radi? Da, naime ovo je jedno jedinstveno natjecanje, naime upriličili smo natjecanje u malom nogometu, ekipa policije, policijske postaje, ekipa škole, školskog osoblja, ekipa grada i ekipe naših učenika. Neuobičajeno to što se nećemo natjecati u sportskim pobjedama, nego ćemo se natjecati u najboljem fair play potezu i tu smo predvidjeli znači nagrade, izbor najboljeg fair play poteza, nagradu za najbolju navijačku ekipu, nagradu za najbolji navijački transparent. Naravno, budući da imamo i goste iz grada, iz MUP-a, ne bi bilo fair prema njima da svi naši učenici navijaju samo za svoje učitelje. Rasporedili smo i razrede tako da će svaka ekipa imati svoje navijače, a najbolji će dobiti zaslužne nagrade. Na terenu sudaca neće biti, imat ćemo žiri od predstavnika MUP-a, imat ćemo predstavnik djelatnika, predstavnik grada i predstavnika učenika koji će izabrati najbolje fair play potez koji će biti nagrađen priznanjima, pohvalnicama i drugim nagradama iznenađenja. Biće tu dakle i dosta navijanja, ovaj projekt se zove Budi navijač, ne razbijač, dakle zapravo školarci će biti ona navijačka skupina.
Da, kako sam rekao, da oni će sudjelovati znači u natjecanju u navijanju i svaka će, kako rekao, ekipa imati svoju navijačku skupinu, svoje transparente koji će poticati znači na fair play, a evo kažem, žiri će ocijeniti najbolji transparent i najbolju navijačku ekipu. Što se tiče najbolje igre, evo vi ste proslavljeni nogometaš, u gradu Kutjevu imamo nogometaša. Kakva je situacija onda s policijskom ekipom Gorana? Ima li tamo nekakvih nogometaša s iskustvom? Pa mi ćemo da pokušati parirati ovakvim takmacima kakvi su oni. Mi ćemo se potruditi u ovom dijelu što i je cilj biti, da tako kažemo, fair play. Ali ako izgubimo, nećemo se ljutiti. Ali vi ćete biti zaduženi, da tako kažem pod navodnicima, i za naše navijače, da to bude ono fair play navijanje, da ih ne ponese možda onako navijanje onom drugom smjeru što gledamo na vijestima i tome slično. To se neće dogoditi, ali evo. Da, hvala Danijela na ovom šaljivom tonu. Tako ćemo i početi s odgovorom. Naime, u dogovoru s našim partnerima u ovom projektu, odnosno školom i gradom Kutjevom, poduzet ćemo sve mjere da događaj protekne u najboljem redu i bez najmanjeg incidenta općenito. A tome će vjerojatno pogodovati povoljno stanje koje je već istaknuto na području grada Kutjeva. No šalu svakako na stranu, to je pitanje na mjestu. Dakle, u gradu Kutjevu ovim praktičnim prikazom natjecanja bez sudaca uz fair play poteze, transparente koji potiču na toleranciju, uklanjaju rizike od nasilja na tribinama, kod najmlađih pokušavamo utjecati na oblikovanje pravilnih navika ponašanja u ovoj zoni društvenog života i očekujemo da će ih dobar dio usvojiti i kasnije primjenjivati. A bit će prilike za primjenjivanje, evo čuli smo nogomet u Kutjevu, znamo dobro nogometni klub Kutjevo kako dobro stoji i rekli smo rukomet se ponovno revitalizira, veliki su tu planovi, možda će i judo turnir jednog dana biti u Kutjevu, tako da trebamo, tako da kažem, odgajati i navijače u onom pravom smjeru. Sad, što se tiče ovih promidžbenih materijala, vi ste nam došli onako punih ruku, naši slušatelji će to imati prilike pogledati na našoj Facebook stranici u jednoj fotogaleriji, dakle, napravili ste i knjižne oznake za nas koji smo ljubitelji dobrog štiva, tu su i zahvalnice i nekakvi transparenti, pa kome to trebamo zahvaliti, tko je bio toliko maštovit? Pa evo, ja bi tu zahvalio učiteljicama koje su sa svojim učenicima izrađivale transparente, a za dodatne materijale bi zahvalio našoj profesorici i učiteljici informatike Jeleni Romić, koja se je dala truda da to sve osmisli i pripremi, naravno uz dobre savjete gospodina Gorana Matijevića. Evo, ja bih još iskoristio priliku, pozvao bih znači sve zainteresirane roditelje naših učenika i Kutjevčane da se u petak u 10 sati pojave u našoj sportskoj dvorani, a isto tako pozvao bih ekipe grada i ekipe MUP-a, budući da kod nas u kolektivu je uglavnom zastupljen ženski rod, ženski spol, tako će nam i nogometna ekipa biti šarena, pa evo pozivam ih uistinu na fair play prema djelatnicima škole. Ja ću pozvati ne samo Kutjevčanke i Kutjevčane, već svi oni koji su slobodni da dođu u Kutjevu, da vide što ste to sve pripremili, da uživaju ovim sportskim zbivanjima, ne samo sportskim, rekli smo i glazbenim, i da svi na nekakav način daju svoj doprinos ovom vašem stvarno hvale vrijednom projektu. Hvala vam još jednom i pozivamo naravno sve, ukoliko su mogućnosti, posebice roditelje i sportaše s tog područja, da dođu u Kutjevo 1. travnja. Pokretači. Četvrtkom na Laganini FM-u.